Projekt Moj ZABA start iz 3 natječaja Moja zelena zona, Moja prilika i Moja kreativna crta poduprijet će najbolje projekte i pružiti im priliku za uspješan početak ili unapređenje poslovanja. U Splitu se okupilo više od 100 zainteresiranih pojedinaca i tvrtki koje svoje poslovne ideje žele na najbolji način pripremiti za prijavu na Moj ZABA start. Svaka od kategorija bira 10 najuspješnijih finalista. Tih 10 finalista prolaze jedan tretman zapravo borbe za ta prva 3 mjesta. Sva 3 prva mjesta dobivaju vrijednu financijsku nagradu od 100.000 kuna. Znači u mojoj kreativnoj crti se dijeli 3 puta po 100.000 kuna, znači 3 su pobjednika. U mojoj prilici također 3 puta po 100.000 kuna i u mojoj zelenoj zoni 3 puta po 100.000 kuna. Ponavljam, bespovratno. Imate li originalnu poduzetničku ideju? Prijavite se i startajte sa ZABom. U ime Zagrebačke banke u Splitu zaista mi je velika čast što je ovaj program i predstavljanje programa Moj ZABA start došao u Split i u Dalmaciju. Mi smo Dalmatinci tako poznati po svojoj kreativnosti, po svojim idejama i inovativnosti, a upravo je ovaj program nešto, odnosno ova 3 natječaja su nešto što pridonosi razvoju tih ideja. Iznimno mi je zadovoljstvo što evo po prvi put dovodimo projekt Moj ZABA start 2014. godine u regiju Dalmacija među poduzetnike Dalmacije, gdje na krilima uspjeha iz 2013. godine koji je sveopća javnost, a i sami poduzetnici ocijenili iznimno uspješnim, na koji se prijavilo preko 400 inovativnih poduzetničkih ideja, od kojih su mnogi nagrađeni projekti našli svoje kupce, svoje tržište, znači prepoznati su i od stranih investitora. Prijave se prikupljaju do 1. prosinca 2014. a dodatne informacije potražite na www.mojzabastart.hr.